I zadnji dani ljeta znaju biti stresno razdoblje za studente, pogotovo za one koji nisu iz Zagreba. Proljetos sam nakon potresa morao naglo iseliti iz doma u Cvjetnom, a sada sam dobio sobu u domu na Savi. A kako izgleda proces useljavanja u dom, snimili smo iz vlastite perspektive. Studenti prvo moraju ispuniti COVID-19 izjavu. Sa sobom moraju imati ugovor o smještaju i liječničku potvrdu od doktora opće prakse. Naravno, onda vam izmjere temperaturu i pošalju vas prema blagajni da platite. I u poslovnici sam slao mail i sve i rezervacije na moje ime. S blagajne smo je poslali prema skladištu. Tu sam preuzeo ključeve i potpisao još jednu izjavu. Ključ sobe. Hvala. Jedino mi je još preostalo pronaći svoju sobu i useliti. Sve se to događalo krajem kolovoza, jer trebalo je požuriti, inače ostaješ bez rezervacije. Svi studenti iz Zagrebačkog sveučilišta imaju rok do 10. rujna da usele u svoje studentske sobe, a ja sam jedan od njih. Zato već danas useljavam u sobu studentskog doma Stjepan Radić. A ako studenti ne usele do 10. rujna, gube sobu za kojom je rezervacija prethodno dodijeljena i moraju potražiti drugu. Nisam jedini koji je požurio kako ne bi izgubio rezervaciju. Isto je napravio i moj novi cimer. Uselio sam se danas ujutro, znači do 14 sati sam mogao useliti. I to je to uplatio. Useljavanje dosta dobro prošao, gužve su bile minimalne. Menze koje su zatvorile svoja vrata 15. srpnja počele su s radom 1. rujna uz obavezu poštivanja mjera razmaka, nošenja maske na ulasku te svih ostalih propisanih mjera. Već smo navikli u određene mjerama u menzi jer su bili stolovi odvojeni, bili su posebno stolovi, po dvoje, eventualno troje, tako da isto tu se stvaraju određene male gužve, ali možemo pričekati, nije tu veliki problem. Na natječaj za studentske domove u Zagrebu prijavilo se 10.300 studenata. Dio njih nije ni ispunilo uvjete natječaja, ali sobu nisu dobili ni mnogi studenti koji su na to računali. Sve do potresa u Zagrebu, ova soba u studentskom domu Cvjetno naselje bila je moj dom. Nakon potresa svoju sobu ustupio sam unesrećenima, a iz solidarnosti su isto učinili moji kolege studenti koji iz istog razloga sada nisu dobili svoju sobu nazad. U trenutku useljavanja u domove, početkom rujna, bilo je još 267 građana kojima su kuće uništene u potresu te i dalje neuseljive. Iako studentski centar ima kapacitet za 6935 studenata, ove godine na natječaj prvobitno pušteno tek 6300 kreveta, a otprilike 3000 studenata ostalo je tako bez sobe. Nakon iseljenja naših sugrađana koji su na Cvjetnom naselju obnovljene lašine, pustit ćemo ostale kapacitete. Trenutno je sad žalbeni postupak i onda ćemo vidjeti da li imamo slobodnih kapaciteta za spuštanje još bodne granice. Kao što je najavljeno, sredinom rujna započela je mobilizacija Zagrepčana s Cvjetnog. Novi privremeni smještaj odlučeno je da bude u hostel Areni na Remetincu. Zaključno s 15. rujnom, svi su građani napustili studentski dom Cvjetno naselje, te će studenti od 1. listopada moći useljavati u preostala dva paviljona. U međuvremenu predviđena je dezinfekcija soba i paviljona. Prema najavi spuštat će se i bodna granica kako bi većina onih koji nisu uspjeli dobiti dom sada to ostvarili. I za kraj, najbolja vijest za sve studente je da će domske teretane, kina, ples, fitness i ostala rekreacija biti dostupna svima uz pridržavanje oblika poštivanja COVID-19 mjera prevencije.